Imam čast raditi sa djecom svih uzrasta, od onih najmanjih pa do najstarijih, i time vidjeti kapacitet mnogobrojne djece, šta je tko u mogućnosti naučiti i u kojoj dobi zapravo. Pored toga što sam hafiza i što predajem mnogobrojnoj djeci, također sam majka i dvoje djece, curica od 2 i 4 godine. I mogu znatno reći da djeca te dobi su itekako spremna naučiti i svoj mozak spremati za učenje, a najbolji način je kroz slušanje. Svaku noć prije spavanja bih im pustila određenu suru i mogu primijetiti da već kroz par dana bi je već pokušala učiti same, a ponavljali bismo je zajedno dok smo u parkiću ili kroz neku igru kako bi im to bilo zabavnije. Moj savjet svim ostalim muallimima, majkama, a i roditeljima općenito je da nastoje svoju djecu što više motivirati i zbližiti sa Allahovom knjigom kako bi im usadile ljubav prema tome još od malih nogu, jer vjerujte da djeca te dobi su itekako spremna naučiti i svoj mozak razvijati ne samo za učenje, već i za razne aktivnosti koje ih čekaju u daljem životu.